početku ne bijaše ničeg. Od istoka i juga, zapada i sjevera bilo je samo ništavilo. Nakon mnogo, mnogo godina pojavio se gust i težak oblak stvorivši dvostruku munju. Iz nepreglednog koridora oblaka počela je kiša, koja je padala veoma dugo, sve dok nije postalo beskrajno more. U moru su nastali svi današnji elementi. Zlato, srebro, bakar i željezo stvoreni su u vodenim dubinama. Nakon toga iz površine mora provalili su vrhovi planina. Ova stilizirana istočnjačka legenda odlično oslikava drevna vjerovanja o postanku svijeta. Uz manje ili veće opisne varijacije, suština ove priče sačuvana je u gotovo svim religijama današnjice. Putujući i istražujući prostranstva svih sedam kontinenata, otkrio sam da su gotovo sve visoke planine igrale važnu ulogu u stvaranju današnjih vjerovanja. Većina religija o kojima danas nešto znamo, svoja vrhunska božanstva stavljala su na vrhove planina. Olimp, Kailaš, Fujiyama, samo su neki od mitskih visova na kojima su bila staništa vrhunskih bogova. Želeći otkriti zagonetku svetih mjesta, krećemo od Tibeta i Himalaja, preko Kavkaza, Alpa, biblijskih prostora na Sinaju i Bliskom istoku, zatim preko planinskih predjela Sjeverne i Južne Amerike, Stjenjaka i Anda, te visova istočnoafričke rasjedne doline Rift, vulkanskih otoka Pacifika, Japana, Australije i Novog Zelanda, sve do Antarktika. Istraživanja o genezi drevnih religija, mitova i kultova vode do zanimljivih saznanja, koja zadiru u korijene razvoja ljudske civilizacije. Mnogi se istraživači slažu da većina vjerovanja potječe iz gotovo istog ili sličnog izvora, bez obzira na to o kojoj je religiji, mitu ili kultu i na kojem kraju svijeta riječ. Za mnoge mitove nema strogih zemljopisnih ni povijesnih granica. Primjerice, biblijski mit o postanku i potopu može se naći na gotovo svim područjima zemlje. Bit priče je često vrlo slična, razlikuju se obično imena junaka i krajeva. Najviše tragova starih vjerovanja sačuvano je u svetištima i zabačenim naseljima oko svetih planina. Na sreću, ljudi koji žive po dalekim planinama još i danas drže do drevnih vjerovanja i običaja. Na svojim putovanjima prema najsvetijim vrhovima svijeta uživao sam upoznavajući različite krajeve, ljude i njihove običaje. Cilj mojih istraživanja bila su gorska područja Alpa, Male Azije, Himalaja, Kine, Japana, Oceanije i Amerike, ili bolje reći, cijeloga svijeta. Na ovim sam putovanjima pokušavao slijediti niti koje isprepliču te naoko nespojive kulturne razlike. Stalno su mi se nametala pitanja poput koliko ima istine u tezi da je nekadašnji svijet bio mnogo povezaniji nego što mi danas znamo. Snažna pojavnost planina, njihova veličina i savršenost oblika zacijelo su utjecale na stvaranje prvih vjerovanja. Jedno od najboljih objašnjenja o razlozima štovanja planina dao je budistički pisac Lama Angarika Govinda. Moć planina je tako jaka i suptilna da ljudi bez prisile bivaju privučeni
iz blizine i iz daleka, kao snagom nevidljivog magneta. Oni su spremni iskusiti neizrečene patnje u svojoj neshvatljivoj želji za pristupom i obožavanjem središta svete moći. Nitko nije udijelio naslov svetosti nekoj planini. Nitko nije branio to pravo, jer nitko u to ne sumnja, niti je tko organizirao određeno štovanje. Ljudi su jednostavno zasjenjeni pukom prisutnošću takve planine i ne mogu izraziti svoje osjećaje drukčije nego štovanjem. Ljudska vrsta nije oduvijek gospodarila zemaljskim prostorima. Prvi su ljudi imali dovoljno hrane, ali su i sami lako mogli postati hrana nad moćnim grabežljivcima. Nije stoga čudo da su mnoga stara vjerovanja bila animistička, jer je snaga nekih životinja bila nadnaravna. Predpovijesni čovjek bio je vrlo ranjiv i nezaštićen. Najčešća staništa bili su mu prirodni zakloni, špilje ili udubljenja. Nije teško zamisliti kakvu su moć nad tadašnjim ljudima imale prirodne pojave, nekoć prije milijun godina. Padovi meteora, vulkani, potresi, oluje i gromovi snažno su utjecali na stvaranje ranih čovjekovih vjerovanja. I danas se prirodne katastrofe, hladnoća, poplave ili požari pripisuju nadnaravnim silama, to jest Bogu. Te
teško će i suvremeni čovjek u iznenadnoj životnoj opasnosti odoljeti navali osjećaja o smaku svijeta ili Božje kazni. U najmanju ruku bit će zadivljen bezgraničnom snagom prirode. Kad ih se gleda iz daljine, planine mogu ponuditi viziju nečeg čistog i vječnog, izvan trulosti vremena. Njihova pojava, slično kao u jednom od starih indijskih zapisa Upanišada, može stvoriti osjećaj transcendencije. Pred njima, kao da se isprepliču stvarno i nestvarno, mrak i svjetlost, život i smrt. Planine su sazdane Božjom rukom. Iznad njih je još samo nebo, to jest Bog, koji jedini utječe na vječnu promjenu stvari i živih bića. On s visine prati kako se stvari rađaju, prolaze i nestaju. Okrećem budističke molitvene bubnjeve i pamtim jednu od mnogobrojnih mantri koja se ciklički često ponavlja. Om Mani Padme Hum. Ljepota je u lotosovu cvijetu. Ostale su religije također razvile svoje molitve, rituale i simbole koji se često isprepliču, ne mareći mnogo za područje i povijesno razdoblje njihova nastavka. Kako sam kršćanin katolik, ponekad nisam potpuno razumio lokalne rituale, ali ipak sam ih snažno doživljavao. Oni su u mom srcu ostavljali dojam jedinstva svih ljudi na svijetu, unatoč njihovoj naoko velikoj različitosti. Na prvi pogled, razlike su velike, od rasa, jezika i simbola do rituala. Ipak, svim ovim vjernicima pogled je uperen u vječno nebo, do kojeg se, poput nebeskih ljestvi, izdiže sveta planina. Shiva je stolovao na vrhovima Himalaja. U nekim inačicama mita zovu ga i Djaus, slično kao starogrčki bog Zeus, koji je stolovao na Olimpu. To mnoge povjesničare navodi na pomisao da današnje religije možda potječu iz istog korijena. I u predkršćanskoj su Europi mnoge planine također bile svete. Iz Biblije dobro znamo da je Bog upravo na vrhu planine sklopio savez s narodom Izraelovim. U Južnoj Americi Inke su vjerovali da su sami vrhovi bogovi, pa su im zato prinosili razne, pa i ljudske žrtve. I afrička plemena vjeruju u svetost i moć visokih planina. Australski aboriđeni su mnoga tamošnja uzvišenja smatrali svetim mjestima. Fuji je spiritualan, povijesni i suvremeni simbol Japana.
Najviši vrh Sjeverne Amerike također je bio svet za tamošnje Indijance. Zvali su ga Denali, što na atabaskanskom jeziku znači veliki. Planine su u povijesti ljudima bile i utočišta pred najezdom ratobornih skupina. Ostaci nekadašnjih svetišta u nedostupnim gorskim predjelima govore nam da se upravo na takvim mjestima čuvala bit vjere, koja je često bila i nositelj kulturnog razvoja naroda. Posebno istaknute planine omiljene su mjesta kultova uzvišenih mjesta, osobito ako su izolirani kao planine otoci, planine sa snježnim kapama ili nenastanjeni prigorski predjeli. Psihološki pravci kultova visokih mjesta temelje se na vjerovanju da su planine blizu nebu, kao nebeske ljestve, i da su oblaci što okružuju planinske predjele zapravo darovatelji kiše, te da planine s vulkanima oblikuju vatrene pristupe u samu zemlju. Planine stoga služe kao prebivalište bogova, kao središte umrlih smještenih u podzemlje, kao ukopište tvoraca kiše i kao mjesta proročanstva za mirotvorce. U postanku svemira, nastanku svijeta ili kozmogoniji mita, planine su prvi dijelovi kopna koje je isplivalo iz prvobitnih voda. Ova su uzvišenja često služila kao uzor za simbolički prikaz kozmičke planine, na čijem vrhu, tijekom ustoličenja, stoji vladar. Odočašća planinskim svetištima zapravo su štovanje kulta uzvišenih mjesta. I današnji penjački pohodi, osim sportskih pobuda, često izražavaju potrebu uzdizanja iznad svakidašnjeg. Penjač, kad stigne na vrh, zaista ima božanski osjećaj, jer cijeli mu je svijet pod nogama. Planina je često središte, os ili pupak svijeta. U starih je Grka to bio Parnas iznad Delfa, gdje je čak bio postavljen omfalus koji je označavao središte svijeta. U Australiji je to granitni monument Uluru. Kailaš na Tibetu još je uvijek os svijeta za hinduiste, budiste, džajniste i sljedbenike religije Bon. Za Navajo Indijance to je današnji vrh San Francisco u Arizoni. U Irskoj je to Kirkpatrick. Židovima, kršćanima i muslimanima važno je brdo Sion, na kojem je nastao današnji grad Jeruzalem. U ranim civilizacijama kult uzvišenih mjesta bio je kombiniran s onima na zemlji, kao na primjer grčki Olimp, planina Majke Kibele u zapadnoj Aziji ili Meru u Indiji, gdje je prema tadašnjem vjerovanju planina bila potporanj koji drži nebo. Zašto ljudi vrhove planina smatraju svetima? High mountain means to say very open, now sky, only sky. So that's helpful, is it to remain or to maintain sort of alertness of mind.
Nekada se lokalni stanovnici nisu usuđivali kročiti nogom prema staništima bogova, ali razvoj alpinizma promijenio je mnoga stoljetna vjerovanja. U početku su lokalni mještani bili nosači i pomoćnici, a kasnije i ravnopravni sudionici koji su najčešće stizali do samog vrha. Ipak su pritom nastojali poštovati stara vjerovanja. Šerpe se prije svakog uspona drže ustaljenih rituala kojima nastoje pridobiti naklonost bogova za boravka u njihovom kraljevstvu. Lot of Sherpa people they are talking, okay, if you climb not touch to the top of the mountain because the top is like a god. We must not to step on the head of the god. Na drugom kraju svijeta, u Meksiku, živi moj prijatelj Carlos Carsolio. Carlos je jedan od najuspješnijih svjetskih alpinista. I dok stojimo na vrhu vulkana Nevado de Toluca, priča mi o lokalnim vjerovanjima. Ovdje, pod najvišim vulkanima svijeta. People from the villages who still keep their ancient rites, they still come and believe and do some offerings to the mountain. But now, in these times, the offerings is food, especially corn and fruits and sweets to the gods of the mountain, but also they mix with Catholic religion. Na mnogim priobalnim mediteranskim planinama vjernici jednom na godinu pohode svoga sveca, a negdje se kršćanski običaji miješaju s još ranijim poganskim ritualima. Vrhovi Himalaja su, prema vjerovanjima hinduista i budista, staništa bogova. Zato ih domaćini šerpe koji su budisti moraju umilostiviti prije nego što stupe u njihovo carstvo. Budističkim obredima gotovo uvijek rado prisustvuju alpinisti iz kršćanskih zemalja. Moj prijatelj Tomaž Humar, jedan od vodećih penjača današnjice, iako je katolički vjernik, uvijek se zdušno predaje lokalnim ritualima. Tomaž je jedan od mnogih koji misle da je ovo samo jedan od putova što vode prema istom cilju, štovanju Boga. Tomaževo penjanje na nekoliko najviših stijena svijeta pravo su junačko djelo našeg vremena. Tomaž Humar iznenada je, prije snimanja materijala za ovu seriju, doživio tešku nesreću. Pao je u podrum dok je gradio svoju novu kuću u Sloveniji. Zadobio je komplicirane i za život opasne ozljede. Oporavak je bio dug i neizvjestan. Kad god je mogao, odvezao bi se do obližnje kapelice Gospe koja se miče. Vjerovao je da mu ona može pomoći da ozdravi. Sa štakama se popeo do mjesta ukazivanja Djevice Marije u Međugorju, u Bosni i Hercegovini. Zdaj sam malo pitu poraci. Sam se potem stanje se malo zakomplicirao, ker sam dobil plučno embolijo, na začetku še maščobno. In je se skupaj že malo kritičen zgledal. Zdaj pa gleda stvari počasno boljše in upam, da se zdravje spet vrača. Ne? Zdaj sem do tukaj v Međugorju. Iako su mu neki liječnici predviđali trajnu invalidnost, nakon godine dana oporavka vratio se planinama. Konačno, potkraj snimanja ove serije, Tomaž se priključio mom pohodu u Meksiko, gdje nas je čekao zajednički prijatelj Carlos, s kojim smo se penjali na tamošnje vulkane,
koji se odavno štuju kao svete planine. Okay, here. Yes. Woo! We're on the mountain again. Yeah! Ima planina na zemlji koje do sada nisu nosile pridjev svetosti. Ne zbog toga što nisu bile dovoljno visoke ili im se pojavnost nije mogla mjeriti s ostalim najsvetijim vrhovima svijeta, nego zato što ih je čovjek kasno ugledao. Nijedna planina na kontinentu Antarktici nije sveta, ali čini mi se da tako neće biti još dugo. Sve više ljudi na Antarktiku dolazi kako bi otkrivali neviđeno, naoko nadnaravno, jer nijedan se planinski masiv ne može usporediti s antarktičkim gorskim lancima. Većina se posjetitelja Antarktike slaže da ovaj kontinent treba sačuvati čist, kakav je bio i prije našeg dolaska. Penjači na Antarktici ostavljaju samo tragove u snijegu, a sve ostalo što su onamo donijeli odnose, uključujući i urin. Time, antarktički vrhovi postaju čistiji i u neku ruku svetiji od svih ostalih. Za penjača sretnika to je vrhunski doživljaj, koji se ne može ni sa čim usporediti. To je nesvakidašnja igra čovjeka s prirodom, ili bolje reći, sjedinjenje s njom. Dok se penjem prema jednom neosvojenom antarktičkom vrhu, imam osjećaj kao da zaista gazim nebeskim stepenicama prema nebu, jer sve mi postaje jako daleko i duboko ispod mene. Zbog toga je osjećaj stajanja na vrhu izniman doživljaj sreće. Juhu! Više od svega sam sretan zbog spoznaje o bezvremenoj ljepoti i neograničenoj snazi ovih vrhunaca, koji će ostati djevičanski, ili bolje reći sveti, i nakon što nas ne bude.